Ali ono što je bitno je da je Hrvatska demokratska zajednica po treći put zaredom uvjerljivo pobjedila na parlamentarnim izborima. Važnije je da od sutra ujutro krećemo u formiranje nove parlamentarne većine kako bismo formirali našu treću vladu. A sada malo onome što nas čeka. Ovi rezultati sigurno nisu onakvi kakve smo svi mi priželjkivali. Ali isto tako, ovi rezultati su pokazali da 2/3 građanki i građana Hrvatske želi promjenu. 2/3 hrvatskih ljudi nije zadovoljno sa onime što se u Hrvatskoj događa, što u Hrvatskoj vide.